Trešnjevački plac, jedna od najživopisnijih zagrebačkih tržnica. Jedno od prepoznatljivijih mjesta koje još uvijek podsjeća na onu staru Trešnjevku. Izgledalo je tako da uglavnom ove ulice okolo nisu bile uopće asfaltirane. Sve je bilo nasipano. Nekad je bilo svaka kuća imala drvo trešnje. I zato se zove Trešnjevka. Pa normalno da nije bilo kuće koja nije imala neke bar oko sebe zelenilo neko. Neke su imale i vrtove, ali ne je kasnije, to je bilo prije. Povijesni razvoj i promjene običaja lokalnih stanovnika prati izložba Trešnjevka za 10 u Centru za kulturu Trešnjevka. Istraživač Ivan Hromatko odlučio je provesti istraživanje o potrebama u kulturi lokalne zajednice. Iako imam svoje stručno mišljenje, smatram da je puno važnije dobiti povratnu informaciju od naše lokalne zajednice i saznati dakle što oni žele vidjeti, a ne što bi ja htio vidjeti u kulturi, umjetnosti i neformalnom obrazovanju na području Trešnjevke. U 10-minutnoj online anketi stanovnici ovoga kvarta mogu izraziti što im nedostaje u vidu kulturnog sadržaja. Postoje ti stručni ljudi koji se onda bave s time da grad ne izgubi, odnosno Trešnjevka kao kvarta ne izgubi potpuno tu svoju dušu, srce i tako dalje, ali mislim da grad ne može stajati, mora se razvijati. A konkretne akcije za unapređenje života i zadovoljenje potreba poduzeo je i grad Zagreb. U izradi planova za uređenje nove modernističke tržnice sudjelovali su mjesni odbori, arhitektonski fakultet, pa čak i župa Svetoga Josipa. Ovaj Trešnjevački plac, jeste li ga pogledali? Mislim, to je stvarno definitivno vapi za uređenje. Mi se borimo barem da nam urede ispred onaj plato Trešnjevačke tržnice kako bi što bolje izgledao. Dosadašnje suradnje s gradom, kaže Snježana, bile su uglavnom pozitivne. A temeljni je cilj mjesnog odbora uključivanje građana u procese odlučivanja o lokalnim poslovima. Imali smo recimo ovdje situaciju da su nam stavili na parkirna mjesta terasu od jednog kafića. Ljudi su se poprilično žalili radi toga. Kroz neko vrijeme je ipak se poslušalo građane. Nije ta terasa bila toliko niti posjećena, niti ništa. Tako da su poslušali građani i terase se maknuli. To vam je jedan od primjera gdje je grad direktno stvarno poslušao šta građani žele. A nisu terase kafića jedino što muči lokalne žitelje. Novogradnja i agresivna urbanistička kultura znatno su izmijenile izgled i infrastrukturu nekadašnje Trešnjevke. Nestanak malih uličica te propadanje prekrasnih vrtova i okućnica nerješiv su trn u oku tamošnjih stanovnika. Mislim da daju dozvole za gradnju zgrada koje nemaju adekvatne uvjete, koji nemaju adekvatne recimo garažna mjesta, pa su vam ulice pretrpane, ne možete nigdje parkirati. Neki u svemu tome vide i pozitivnu stranu. Na Trešnjevku su stigli novi stanovnici, među njima i mnoge mlade obitelji. Dakle, Trešnjevka se transformira iz dana u dan, iako možda ne baš tom brzinom, ali svakako brzo. I grade se nove lijepe zgrade u kojima žive ljudi koji su bolje stojeći no što je bio slučaj nekada sa starim stanovnicima. Od krpenih pajaca do streljane iza placa Trešnjevačke balade. Što šta se u ovome kvartu promijenilo i što šta će se još promijeniti. Iako više nema voćaka i okućnica, ovo je još uvijek kvart s identitetom. Novim identitetom.